slobode u zemlji u kojoj se dobiva 3 godine zatvora ako se kaže istina. I zato smo ovdje. Nas ima. A znate zašto li nas broje? Broje jer se boje. Jer znaju da nema tako velikog trga u ovoj zemlji na kojoj mogu stati svi oni koji se ne mire sa ustezanjem demokracije ni za 1 milimetar. I to ćemo im pokazati vrlo brzo. Naša moć je u našim olovkama, u našim rukama. Ova zemlja, naša zemlja, naši ljudi zaslužuju da se iz ovih zgrada donose najbolje odluke za ljude ove zemlje. Ne smijemo prihvatiti i pomiriti se više s tim da nas puzajući vode u autokraciju, u destrukciju, u totalitarizam. Ova zemlja i ovi ljudi su dokazali da su to vrijednosti slobode koje nećemo ni za što dati.